općinsko vijeće Travnik danas je imalo svoju 29. redovitu sjednicu. Na ovoj sjednici na dnevnom redu su se naše točke vezano za proračun za 2023. godinu. Općinsko vijeće je usvojilo proračun za 2023. godinu u iznosu od 31 milion. Kroz proračun se znači su prepoznate točke kao što je razvoj gospodarstva, poljoprivrede, stipendije, porodilje, znači sve bitne stavke nastojali smo prepoznati kroz proračun. Uz proračun također vijećnici su usvojili plan kapitalnih investicija za 2023. do 2025. godinu. Osim ovoga, znači razmatrali smo i točku vezano za organizaciju od posebnog interesa za općinu Travnik, također je usvojena od strane općinskog vijeća Travnik. Evo kako se nalazimo u vremenu, blagdanskom vremenu, ja bih iskoristila priliku svim katolicima čestitala Božić i njihovim obiteljima. Pred nama je također nova godina, svim našim građanima prije svega poželjela uspješnu, sretnu i zdravu 2023. godinu, a evo pred nama je također i nadolazeći pravoslavni Božić, stoga svim pravoslavnim vjernicima želim čestiti blagoslovljen Božić, da ga provedu u zdravlju, radosti i u krugu svojih najbližih.